Clap your hands, clap your hands, clap your hands. No. Sunce medeno bakino. I danas hoće biti glavni čistitelj. Čistilac. Nećemo danas čistiti danas kad je lipo vrijeme, ne možemo čistiti kad je lipo vrijeme. Je, imaš pravo, imaš pravo. A mali ima ovo? Ima. Će pisat pismo? Daj sve dovati. Četku za... Dođi, Mišu. Dođi. Dokad će šta? Ne, to je do ljeta. Onda na ljeto ide u toddleriće. A tamo uopće ne postoji ni pojam toddlera, tako da to je skroz drugo. Kako se zove, jaslice i poslije su mališi, srednjiši, veliši. A ovdje ono što su tamo veliši, to je ovdje već škola, škola počinje od 5 godina. Jer ima... Ali ovdje je to svima je obavezno. Ranije nego ovdje. Zaumri! Kako se sretno diga? Jesi ga vidjela? Završeno. On ti je skroz prokužija sistem. Koordinacija mu je fantastična. A vidi otvara policu. Sunce bačino, pametno. Ja, dobro si ga vidjela u svom elementu. Sad sigurno ne vidiš ništa, jel? Jer je sunce. Aha, slušaj, jedan put će past.